Sva zahvala i hvala pripadaju samo uzvišenom Allahu Đalešanuhu, gospodaru svih svjetova, koji čovjeka u najljepšem obliku suretu stvara, darujući ga blagodatima spoznaje i dobe. Neka je salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu i plemenitu porodicu Ehlil Bejt, uzorite ashabe i na sve one koji slijede istinu do sudnjega dana, a neka je Allahova milost, rahmet na sve naše šehide. Draga i poštovana braćo, cijenjene i plemenite majke i sestre, dova je prirodno stanje čovjeka koji, suočavajući se sa životnim izazovima i nesigurnostima, u okrilju Allahove svemilosti utočište traži. Preuzimanjem obaveze namjesništva, hilafeta na zemlji, prvi čovjek i vjerovjesnik Adem a.s. iskazao je vapaj dove, čiji eho dopire do čovjeka današnjice, unoseći smiraj i spokoj u tegobama ophrvana srca. Kaže uzvišeni gospodar: Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Gospodaru naš, prema sebi smo nepravdu učinili, pa ako nam ne oprostiš i ne smiluješ se, zaista ćemo izgubljeni biti. Iskušenja i nedaće na životnom putu Allahov je zakon na zemlji, a mu'min očitovanjem kelime i šehadeta, djelima i životom svjedoči istinu stremeći ka dosljednosti i pravičnosti. Kaže uzvišeni gospodar: Ja ejuhalladine amanu, kunu qawamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum. O vjernici, pravednim svjedocima Allaha radi, pa i na svoju štetu budite. Uživajući dane odabranog mjeseca Ređepa, vjernik osvješćuje ove kuranske riječi, ubijeđen u važnost ambijenta tišine koja njime preovladava. Kao prethodnica Ramazanu, mjesec Ređep ukrašen je epitetom Šehrul Eslam, mjesec zatišja, kada se srca smiruju i sa nepresušnog vrela Allahovih riječi dovom napajaju, izbjegavajući svaki vid nemira. Iako nesvjesni i u tminama neznanja ogrezli, i predislamski Arapi ispoljavali su visok stepen poštovanja prema ovom časnom mjesecu, potiskujući mržnju i neprijateljstva koja bi u svojim prsima nosili, kloneći se konflikta, džedela i ratovanja. Poslanik alejhi selam, koji je poslan da upotpuni plemenite čudi ljudi, ovaj blagoslovljeni mjesec bio u ibadetu, a ponajprije postu provodio, podstičući vjernike da se dobročinstvima oplemene i tako Ramazan u radosti dočekaju. Neiscrpna riznica Kur'ana časnog najljepša je inspiracija u danima tišine, a kur'anske sure, kao odaje u kojima se duša odmara, najugodniji su sabesjednik kada se tišina bukom izazova svakodnevnice naruši. Putujući svjetovima Kur'ana, vjernik nailazi na veoma znamenitu suru El-Enbiya, vjerovjesnici, čija prostranstva osnažuju krhke, ohrabruju posustale i tugom potištena srca prostranim čini. Vjerovjesnici, kao najuzoritiji ljudi, svevremeni su svjedoci pravičnosti, stremljenja ka istini i isticanja slabosti isključivo pred Allahom uzvišenim, koga su u stanjima bola skrušeno dozivali. Zbog siline i težine bremena izazova sa kojima su se suočavali, neki od njih su zaimali i poseban status ulul azm, jer su postojano iskušenja podnosili bivajući nesalomivim primjerima dobročinstva. Kur'anska sura El-Enbiya
slikovito ističe te najpotpunije orijentire čovječanstva, osvijetlivši putove mu'minima koji u vjerovjesnicima svjetionike spoznaje opažaju. U ovoj suri pronalazimo kazivanja o najznamenitijim poslanicima i njihove dove u čijim tišinama se njihove duše smiriše. Musa i Harun, alejhim eselam, dvojica braće koji jedan bez drugog nisu mogli, pomognuti su spoznajom istine, svjetlom upute i opomenom onim koji su svjesni, te strahopoštovanjem prema Allahu svemoćnom ispunjeni. Ibrahim, Halilullah alejhi selam, osnažen je razboritošću kojom se tminama zabluda suprotstavljao, Lut alejhi selam izuzetnim strpljenjem i znanjem, a Davud i Sulejman alejhi selam, kako sura El-Enbija poučava, pravičnošću i mudrošću su darovani. Ukrašen ovim poslaničkim vrijednostima, mu'min zrije i stasava u izgrađenu ličnost, uljepšava vlastite plemenite ćudi, te očitovanjem istine odiše pažnjom i blagošću kojima pospješuje zajednicu ljudi. Žeđajuć za kuranskim napucima, u nepreglednim obzorima sure El-Enbija, slušalac zastaje pred žuborom dova koje su poslanici u trenucima nespokoja predano učili, primjećujuć da su iskušenja poslanika svevremeni izazovi i strahovi kojih nije lišen ni jedan pojedinac ni generacija. Ejub, alejhisselam, primjer je i uzor strpljivosti. U predajama se navodi da je jedno od najvećih ovodunjalučkih iskušenja blagodat izgubiti. A ovaj plemeniti poslanik čovjek je koji je kušao bol gubitka ovosvjetskih blagodati za koje se ljudsko srce najviše veže. Ostavši bez imetka, porodice, prijatelja, zdravlja i svakog vida komfora, Ejub alejhisselam se suočio sa stanjem gdje insanska slabost dolazi do izražaja. U trenucima gubitka ili straha od gubitka od dunjalučkih dobara, čovjek često poklekne ne mogavši pronaći mir, spas i utočište. Dova Ejuba alejhisselam, gdje svaka riječ oslikava njegovo stanje, prenosi govor srca opterećenog tegobama. Kaže Kur'an: "Enni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin." Gospodaru, mene je nedaća, nevolja snašla, a ti si među milostivim najmilostiviji. Ove riječi obiluju edebom, stidom od traženja, a opet njima se po najbolje ljudska krhkost očituje. I to je dova čovjeka koji, izgubivši sve na dunjaluku, dostigne stepen salihuna, dobrih i sabiruna, strpljivih, odabranih robova. Islamski učenjak Ibn Ata'illah Iskenderi u jednoj izreci kaže: "Rubbama e'ataka fe mena'ak, wa rubbama mena'aka fe e'atak." Možda si obilnim darivanjem blagodati zapravo uskraćen, dok te uskraćivanjem uzvišeni Allah možda obilno darovao. Dovazu Nuna, Junus alejhisselam, slika je čovjeka koji, obeshrabren nemogućnošću ostvarenja ciljeva, pred izazovima života zastane iz bojazni od prihvatanja i suočavanja sa realnošću. Opterećena teretima koje svako vrijeme nosi, potištena tminama dubina bezizlazja, duša vjernička progovara Junusovim vapajem: "La ilaha illa ente subhaneke inni kuntu minal zalimin." Nema Boga i drugog utočišta osim tebe. Hvalje neka si, uistinu ja sam se prema sebi ogriješio. Nesumnjivo je da je zgrovitost odjeka ovih poslaničkih dova kao blagorodna kiša nakon suše oživljuje i snaži vjernika svjesnog najveće blagodati, utočišta u okrilju Allahove milosti.
pored svih izobilja i blagodati, ljudi spoznaje, uviđaju veličanstvenost upute i smiraja u dovi kojom se čezne za Allahom svevišnjim, gdje ovo svjetski ukrasi prestaju biti temeljni prioritet i oslonac. Zakarija a.s. isticanjem skrovite dove predstavlja bol čovjeka kako prošlosti, tako i današnjice. Kur'an kaže: Rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Gospodaru moj, nemoj me usamljenog i samog ostavljati, a ti si jedini vječan. U vremenima kada se ljudi udaljuju jedni od drugih, kada pred sutrašnjicom strepe, kada zbog nesigurnosti osjećaju strah za sebe i svoje porodice, ova poslanička dova jača mu'mine, dok primjer Zekerija alejhiselama poučava načinu života predanog najuzvišenijem cilju. U poznim godinama, bez potomstva i nasljednika koji bi emanet vjere dostojanstveno čuvali i pronosili, Zekerija alejhiselam moli uzvišenog gospodara da ga bez podrške ne ostavlja, strahujući za budućnost u kojoj čestitih, učenih, predanih Allahovih robova ne bi bilo. Njegova bojazan simbol je brižljivog vjernika koji nije i ne može biti sebičan, koji istinski brine za društvo i koji podršku u plemenitim ljudima traži. Uzvišeni Allah uslišio je njegovu dovu, potpomognuvši ga Jahjom alejhiselam, čije ime odiše nepresušnom životnosti Allahove vjere koja se ugasiti ne može, makoliko tmine neznanja strahovitim djelovale. Uočavajući smjernice u primjerima časnih vjerovjesnika, čije neugasle živote svjedoči sura El-Enbija, mu'min istančanog srčanog vida snaži samopouzdanje kuranskim naputkom: Inna hadihi ummetukum ummeten wahide, wa ane rabbukum fa'budun. Doista, ovaj ummet, ova vjera i vaš je ummet, a ja gospodar sam vaš, pa mi robujte. Jedinstvenost u principima odlika je poslanika i vjernika koji se sa vrela njihovih života napajaju. Makoliko se vjernik usamljenim osjećao, osnažen ovom kuranskom istinom, svjestan je neiscrpnosti Allahove milosti, prostranosti okrilja njegove svemoći i životvornosti dove kojom se u stanju potištenosti gospodaru vraća. Osjećajući Allahovu blizinu, mu'min spoznaje da je uskraćenost samo podsticaj da se jezik razveže u traženju njegove milosti, jer onaj koji poziva da se od njega traži, zasigurno želi i da daruje. Usvajanjem dove kao prirodnog stanja ovisnosti o Allahu svevišnjem, čovjek prestaje ovisiti o ljudima, a mudrost kaže da nije teško traženo naći ako se traži od gospodara svjetova, kao što nije lako traženo dobiti ako čovjek traži sam. Zato Allah milostivi poručuje: a kada te robovi moji za mene upitaju, pa ja sam sigurno blizu. Odazivam se dovi, molbi onoga koji zamoli kada se dovom obrati. Draga braćo i sestre, večeras, nakon akšam namaza, u Ferhat Pašinoj džamiji, povodom Lejletur Regaiba, noći želja, bit će upriličena Banjalučka muradija. Učenjem Kur'ana, zikira, dova, klanjanjem na file, skrušeno ćemo Allaha moliti da nam jedino utočište, želja i cilj On svevišnji bude, da svoje duše oplemenimo i džemate osnažimo, kao što su i naši prethodnici u ovom gradu i diljem domovine Bosne i Hercegovine svjetlo vjere revnosno, ponosno nosili, čuvali i očuvali. Molimo Allaha da naše dove primi u Kabuli, naše korake postojanim, a naša prsa prostranim učini i da naši ibadeti, naši životi i smrt naša samo njemu, gospodaru svjetova, posvećeni budu. Amin. Ja Rabbel Alemin.